Tradicionalno, kao i prošlih godina, općinska načelnica gospođa Amra Babić je uljepšala prvi dan u školi prvačićima na području općine Visoko. Prigodni pokloni, razgovori, osmijeh i lijepe želje obilježili su današnji susrete, a sve je počelo u osnovnoj školi Kulin Ban. Evo ja ću u svoje ime, u ime općinske administracije, izvršne i zakonodavne vlasti općine Visoko, da vam zaželim srećan početak, da budete živi i zdravi, da budete dobri učenici, da budete odlikaši sa svim peticama iz učenja i iz vladanja, da dobro slušate vaše učiteljice i učitelje, da slušate vaše roditelje i da ako Bog da brzinski završite ovu osnovnu školu i da idete dalje. Da vam ova škola bude kao jedan lijepi san kojeg ćete se sjećati cijeli život. Općina Visoko već evo 4 godine na ovaj način obilježava početak školske godine skromnim poklonima. Tako smo i ove godine pripremili skromne poklone. Nadam se da će vam se svidjeti, nadam se da će biti korisni i vama i vašim roditeljima i da ćete sa olovkama, bojicama i ostalim priborom koji ćete naći u toj pernici koju ćete danas da dobijete na poklon, vrijedno pisati i vrijedno raditi. Ja vam još jednom želim puno sreće, puno uspjeha i da budete prije svega živi, zdravi i brate nasmijani. Hajde se nasmijte, vidim kako ste vidjeti. Hvala vam. Uz obilježavanje početka školske godine, danas još dodatna svečanost i lijepa vijest. Općina Visoko, iako škole nisu u nadležnosti općine, obezbijedila je sredstva za rekonstrukcije i opravke koje će učenicima poboljšati uslove boravka u zgradama škola na području naše općine. Općina Visoko, općinska načelnica Amra Babić, dakle, jedno od njenih programskih opredjeljenja jeste bilo zapravo da u kontinuitetu ulažemo u sve školske objekte na području općine Visoko, bez obzira na nepostojanje nadležnosti općine Visoko kada su u pitanju ove školske ustanove. Rukovodeći se tim opredjeljenjem i u proteklom mandatu općinske načelnice, evo i danas, dakle, izdvojena su značajna sredstva za sve školske objekte na području općine Visoko. Moram izdvojiti školu Mula Mustafa Bašeske u Donjem Oštru, za koju je općina Visoko izdvojila preko 100.000 maraka u protekle 2 godine. A evo ove godine smo, dakle, osim te škole, podržali sve ostale škole na području naše općine i osnovne i srednje škole MSŠ Hazem Šabanović sa određenim iznosima, koje naravno nisu dovoljna, ali predstavljaju značajnu pomoć kada je u pitanju poboljšanja infrastrukture u ovim školskim objektima. Dakle, danas ćemo potpisati ugovore sa ukupno 6 školskih ustanova na području naše općine. Općina je tu, dakle, izdvojila preko 50.000 maraka za sanaciju krovnih površina, za sanaciju toaleta, za zamjenu drvene stolarije, dakle, za sve ono što je bilo prema zahtjevima škola najneophodnije da se uradi kako bi djeca, učenici imali što kvalitetnije uvjete za svakodnevne aktivnosti. Općina će i dalje nastaviti sa podržavanjem rada škola i direktora, sve u cilju za odvijanjem što kvalitetnije nastave. U osnovnoj školi Kulin Ban ove školske godine upisana su 3 razreda prvačića. Kontinuitet je to zadnjih 6 godina plus 4 učenika u područnoj školi u Srhinju. Načelnica i direktor ove škole potpisali su ugovor o renoviranju krova. Vrlo je značajan ovaj dan zato što smo danas potpisali jedan ugovor o finansiranju od strane općine. To je zamjena jednog dijela krova koji je građen od salonita, vrlo opasnog materijala koji stalno propušta, tako da smo u sanitarni, odnosno mokri čvorovima za učenike, odnosno dječake i djevojčice, zatim slačionce za dječake i djevojčice i dijela kotlovnice i kabineta tehničkog imali stalne probleme i vlaženja zidova upravo zbog tog salonita koji je bio, ti dijelovi su bili pokriveni. Čak ima jedan dio ravnog krova, to je ovaj hodnik koji vodi prema sali za tjelesni odgoj, koji također u toku zime i jesenji period stalno vlažan upravo zbog tih problema. Napravili smo jedan projekat s kojim smo aplicirali prema općini, jer su nam općina javila da imamo, da je planirala sredstva za kapitalno ulaganje u škole. Nije to neki veliki iznos, 50.000, ali ipak je vrlo značajan za škole.
budući da općina apsolutno nema nikakve nadležnosti u smislu finansiranja u školske objekte. Ja ovim putem želim posebno da se zahvalim načelnici Babić, ja to općina nemam vrlo rijetko kad koga hvalim, ali zaista nju moram pohvaliti zato što kako je ona došla u zadnje posebno 3 godine, sva takmičenja učenika u sportu, znanju na nivou općine i osnovnih i srednjih škola, zatim evo sad i ulaganje unutar škola su provedena zahvaljujući njoj. Svečano je danas bilo i u osnovnoj školi Safetbek Bašakić. Također, načelnica je prvačićima uručila poklone, poželjela puno dobrih ocjena, poručila da samo rad i predanost donose rezultate. Nasmijana djeca, možda pomalo izbunjena, doživjela su danas dan koji se pamti, prvo sjedanje u đačku klupu. I u školi Safetbek Bašagić potpisan ugovor za vrlo važan projekat, projekat rekonstrukcije mokrih čvorova. Dugogodišnji akutan problem konačno dobiva rješenje. Danas smo upisali 4 odjeljenja prvih razreda, 98 učenika, a nadamo se da će biti još učenika. I to nam je izuzetno drago da ne smanjujemo broj učenika, da ostanu nam radnici, ostanu zaposleni, sve to je to. Uglavnom, jako smo zadovoljni odzivom ovim i brojnošću djecu. A druga svečanost koja nam se dešava trenutno i uzbuđena sam zbog tog, danas smo potpisali ugovor sa firmom Vizija, preko ured načelnice nam je obezbijedio da donira nam sanaciju mokrih čvorova, jer već duže vremena imamo problem sa mokrim čvorovima, tako da nam je ova donacija izuzetno dobro došla i pozdravljamo načelnicin čin i nadamo se i dalje saradnji sa načelnicom. Škole nisu u nadležnosti općina, to je ono što znamo. Koliko je važan ovo problem, odnosno koliko je važno rješenje i koliko je WC-a, koliko uopšte tih mokrih čvorova ima u školi, koji bi se trebali obnoviti. Da, u školi imamo, veoma važna je ovo investicija, u školi imamo mokre čvorove za djecu odrasle od 5. do 9. razreda, imamo dolje u hodniku za niže razrede. Tako da imamo po 5 kabina i izuzetno nam je potrebno da se to uradi. I tako da ćemo sanirati koliko stignemo s ovom ponudom, sad vidjeti kakve su nam stavke, to ćemo da saniramo i to je veoma velika potreba i drago mi je da ćemo to riješiti. Nastojat ćemo, ako nešto još ostane, nastojat ćemo da to riješimo, imamo i roditelja divni koji nam pomažu, tako da se uzdam da će to sve biti u redu. A općinska načelnica, magistrica nauka Amra Babić sa saradnicima danas je u okviru posjeta školama prvog dana školske godine posjetila i osnovnu školu Mehmed Alija Magdizdar u Dobrinju, gdje je potpisan ugovor o zamjeni dijela stolarije u 4 škole na području općine Visoko, i to u Mješovitoj srednjoj školi Hazim Šabanović, osnovnoj školi Mehmed Alija Magdizdar Dobrinje, osnovnoj školi Musa Ćazim Ćatić Veliko Čajno i osnovnoj školi Alija Nametak Buci. Ugovor je potpisan sa najpovoljnijim ponuđačem, visočkom firmom Vizija d.o.o. Konkretno zašto ćemo utrošiti ova sredstva su sanacija prozora na dijelu školskih prostorija. Naravno, ovo će uveliko značiti i poboljšanje uslova rada u zimskom periodu, kako tako i u ljetnom periodu. Ovim prilikom se zahvaljujem na općinskoj načelnici, na izdvojenim sredstvima i na dosadašnjim izdvojenim sredstvima iz općine Visoko koji su upućena prema našoj školi. Želim iskoristiti priliku i čestitati svim građanima i svim muslimanima Bajram Šerifu Mubarakalsu. Prvačići su posebni bili danas u svim školama. Želimo im sretan početak, ali i svim ostalim učenicima uspješnu novu školsku godinu.